Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Have you ever wondered what school is like in Croatia? How many years do students go to school? What subjects do they study? And what is a typical school day like? Stay with me to find out. Danas pričamo o školi. Škola je vrlo važan dio života svakog djeteta. U Hrvatskoj djeca idu u školu od 6. godine i školovanje je obavezno do 15. godine. No mnogi nastavljaju školovanje i nakon osnovne škole. Školski sustav u Hrvatskoj ima 3 glavna dijela. Osnovna škola, srednja škola i fakultet. Osnovna škola traje 8 godina i obavezna je za svu djecu. U nižim razredima djeca uče osnove, čitanje, pisanje i matematiku. Kasnije imaju više predmeta, poput povijesti, geografije, biologije i stranih jezika. Mnogi učenici uče engleski, ali neki uče i njemački, talijanski ili francuski. Nakon osnovne škole učenici biraju srednju školu. Postoje različite srednje škole, ovisno o interesima učenika. Gimnazija je škola za one koji žele ići na fakultet. Strukovne škole pripremaju učenike za rad u različitim zanimanjima, poput kuhara, frizera ili automehaničara. Kad završe srednju školu, učenici mogu ići na fakultet. U Hrvatskoj postoje mnogi fakulteti, a najpoznatiji su u Zagrebu, Splitu i Rijeci. Studenti mogu studirati razne predmete, od medicine i prava do umjetnosti i sporta. A kakav je jedan školski dan u Hrvatskoj? Nastava obično počinje ujutro i traje do podneva ili poslije podneva. Učenici imaju više sati s pauzama između. U školama nema uniforme, ali učenici često nose torbe pune knjiga i bilježnica. A sada pitanje za vas. Kakva je škola u vašoj zemlji? Koliko dugo traje osnovna i srednja škola? Jeste li voljeli ići u školu? Pišite u komentarima. Nove riječi. New words. School. Škola. Teacher. Učitelj, učiteljica. Student. Učenik, učenica. Class. Razred. Lesson. Sat. Homework. Domaća zadaća. Exam. Ispit. Subject. Predmet. Mathematics. Matematika. History. Povijest. Geography. Geografija. Biology. Biologija. Foreign language. Strani jezik. University. Fakultet. Graduation. Matura. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.